Hvala vam svima. Danas smo dobili još jednu kockicu u slagalici oko Ivana Turudića. Dakle, odluka predsjednika Visokog kaznenog suda uz suglasnost predsjednika Vrhovnog suda da protiv njega pokrene postupak pokazatelj je da se radi o osobi koja nije dostojna obnašanja niti sudačke dužnosti, a kamoli dužnosti dužnosti glavnog državnog odvjetnika. Dakle, potpuno je jasno koliko je to krivi izbor i koliko je njegovo nametanje na čelo Državnog odvjetništva Republike Hrvatske u stvari samo sila. Sila nekoga ko si umislio da može što hoće i da za takvo ponašanje neće biti posljedica. Mi imamo nisku događanja. Imali smo aferu Mreža koja je pokazala da se u Hrvatskoj neki mediji pokušavaju potkupiti. I to javnim novcem, novcem svih nas. Onda smo imali nakon toga Lex AP, koji je pokazao vrlo jasnu želju vladajućih da sve one koje ne mogu kupiti novcem prisile na šutnju. I onda kao da sve to nije dosta, dolazi Turudić. Turudić kojeg se nameće da bi s jedne strane progonio, a s druge strane, one koja Plenkoviću odgovara, da bi s druge strane predmete držao u ladicama. Da ne ugledaju svjetlo dana, da ne ugledaju svjetlo javnosti. I tome ovu subotu želimo reći dosta. Dosta je takvog ponašanja, dosta je korupcije, dosta je lopovluka, dosta je HDZ-ovog mraka. I zato koristim i ovu priliku da sve građane, prije svega Zagreba, ali i cijele Hrvatske pozovem da nam se pridruže na prosvjedu i zajedno s nama kažu dosta je. A predsjednik Sabora iza cijela ova priča vidi kajlanje sudaca međusobno. Kaže, tako nešto se događalo i slučno Dobroviću, pa možda sad došlo vrijeme da se uzvrati. Jer vi vidite tu neku netrpeljivost sudaca i da se međusobno tako ne vole? Ako vidim nešto ovdje, to je činjenica da je ovaj postupak pokrenut samo zbog situacije sa Mamićem. I to je meni jedino u cijeloj toj priči problematično, jer tu imamo i situaciju da Turudić dolazi kao sudac na jedan partijski stranački sastanak koalicije, gdje on sebe i svoj rad predstavlja političkim strankama, što sudac nikako ne bi smio činiti. Dakle, ako je ovdje jedan problem, to je što je ova prijava postavljena preusko. Ali činjenica da je predsjednik Visokog kaznenog suda uz suglasnost predsjednika Vrhovnog suda Republike Hrvatske pokrenuo ovaj postupak, pokazuje da se do ove odluke nije došlo olako. Jer naprosto ne vjerujem da bi osobe koje su na čelu tako dvije važne pravosudne institucije, Vrhovni sud je najvažnija pravosudna institucija u Republici Hrvatskoj, se odlučili olako pokrenuti ovakav postupak i pogotovo u ovom trenutku. Oni su za razliku od Plenkovića, koji u ovome vidi samo fabriciranje, vidjeli da je to ponašanje vrlo sporno. Da to ponašanje krši sve ono što bi pravosudni dužnosnik morao raditi. I kada dvije tako važne pravosudne institucije pokreću postupak, onda bi to političare, vladajuće, trebalo barem malo zagolicati, da se barem malo zamisle, pa da postave pitanje da li smo nešto napravili krivo. E pa ako oni nisu u stanju sami razmišljati, jer im je Plenković to zabranio, jer sve odluke donosi sam, e onda će ih ljudi u subotu potjerati da to razmisle, a danas sutra i potjerati sa funkcije. Da li ta prijava došla, odnosno pritužba došla prerano? Prekasno, dakle znamo za taj kontakte, za kontakte s Mamića, tako godinama, isto tako godinama znamo da suci međusobno nisu spremni propitivati i predati takvu poslu. Dakle, ono što smo javno znali je da među njima postoji prisni odnos. Ono što nismo znali je koliko je taj odnos dubok i da se manifestira u prekrasnim, onako prijateljskim, dobro, ovo bi više bilo primjereno jučer na Valentinovo, gotovo zaljubljenim, saznali prije nekoliko dana. I mislim da su sa Visokog kaznenog suda i Vrhovnog kaznenog suda reagirali u relativno kratkom roku nakon što su te informacije saznali. A da bi bilo bolje da se sve ovo raščistilo prije, bilo bi. Pa, postavit ću vam pitanje, kako će izgledati ako se ovaj postupak okonča i utvrdi da je sudac Turudić kršio pravila za suce, kršio etiku, za to bio kažnjen, a onda istovremeno dolazi na drugu najvažniju dužnost u pravosuđu, onu glavnog državnog odvjetnika. Kakva je to poruka? Kakva je poruka da osobu protiv koje se ovakav postupak vodi, mi već prihvaćamo zbog odluke HDZ-a i njihovih satelita da nam bude glavni državni odvjetnik.
Ali to su, na kraju krajeva, ipak formalnosti. Činjenice, a u ovom slučaju, kada govorim o činjenicama, govorim i o svojevrsnoj sigurnosnoj provjeri, su za Turudića napravili mediji. I sve ono što je sporno u njegovom radu iznijeli pred oči javnosti. I kada slušate ljude, onda su komentari koji dolaze, primjerice, to je kao da pustite lisicu u kokošinjac. Komentari su da je to katastrofa. Komentari su da to nije normalno. Komentari su da je čovjek očito odrađivao određene usluge i sada za njih dobija nagradu. To su komentari građana. To je ono što građani misle o ovom izboru. Predsjednik Sabora kaže, pa evo i Dobronić je izabran sa stegovnom mjerom, to je još gore od kršenja kodeksa. Neusporedivo. Stvari o kojima smo govorili u slučaju Dobronića i ovoga ovdje su neusporedive. Sudac se druži u tajnim noćnim sastancima sa osobom koja je netom puštena iz pritvora, protiv koje se vodi kazneni postupak. A mislim, kakvo povjerenje ljudi mogu imati u sustav kada tako nešto vide? Milioni neriješenih predmeta naših građana koji nemaju radost ili potu da im to sve poguraju da to bude riješeno. To je realnost u kojoj građani ove zemlje žive. I vi sad vidite nekoga ko se na taj način petlja u sudske postupke, pomagao drugima, davao im informacije i on sad za nagradu postaje glavni državni odvjetnik. Pa to je srozavanje funkcioniranja države, to je srozavanje države kao takve na najniže moguće temelje. Partijska država se stvara na očigled sviju. I ja na to moram reagirati. To je moja obveza, to je moja dužnost. A znam da i vi na to morate reagirati. Vi, kad kažem mislim na medije, i reagirali ste. I govorili ste o tome i niste se dali zastrašiti, ali je pitanje kako ćete moći reagirati kada Lex AP stupi na snagu, a oni ga prije izbora namjeravaju pogurati, jer je pitanje da li će onda vama htjeti neko pristupiti, jer će riskirati 3 godine kazne zatvora ili maltretiranje od strane Turudića i njegove bulumente, od čovjeka koji je taj zakon hvalio na sva usta, koji će sada, nakon svega ovoga što se događalo, biti itekako zainteresiran da ga provodi u praksi. I da maltretira sve, jer je takav, jer je osvetoljubiv, jer je malen, jer je svojim ponašanjem pokazao koliko i na što je spreman. Ili vam ovaj prosjek u subotu svojevrsna test proba? Ne. Zašto to ne radite da? Zato što da je ovo test pred izbore, onda bi ga organizirali ili sami, ili sa našim partnerima s kojima smo pred nekakvim dogovorima ili planiramo te dogovore postići. Organizirali bi ga sami, napucali bi stranačka obilježja na tu binu i na taj način bi ga postavili. Ne, ovo je i meni, jer ja nisam samo predsjednik jedne političke stranke. Ja sam i građanin koji živi u ovoj zemlji, a uz to još i pravnik. Dakle, ovo što se događa vrijeđa me kao čovjeka, ali vrijeđa me i kao pravnika. Jer se neko, jako se trudim da ne upotrijebim riječ koja mi se cijelo vrijeme u ovom trenutku vrti na pameti, neko se istovario na moju profesiju. I to gadno. Omalovažio ju i pokazao da je to bezvrijedno. Pravda je sa Turudićevim imenovanjem potpuno pogažena. Srednji prst je pokazan hrvatskim građanima i hrvatskim građanima je poručeno što ste sanjali o pravdi, sanjali ste. A to tako neće i ne mora biti. Ovo je naprosto potreba da se ovakvom ponašanju kaže dosta. A što se tiče predizbornih skupova i priča koje će ići na tim predizbornim skupovima, bit će. Ali jedan od najvećih problema koje nam je HDZ u stvari stvorio u Hrvatskoj je da mi ne možemo govoriti o drugim stvarima. Mi ne možemo danas meritorno govoriti niti o problemu stanovanja, mi danas ne komentiramo demografsku strategiju, mi danas ne govorimo o posljedicama određenih poteza na inflaciju, na standard ljudi u ovoj zemlji. Mi to naprosto ne možemo, jer se mi još uvijek pakćemo u blatu borbe za demokraciju. Jer se demokracija i sloboda u Hrvatskoj gaze. I ovo je posljedica toga.
Naravno da ćemo mi govoriti o drugim stvarima, ali one u Hrvatskoj naprosto ne mogu doći do izražaja. Mi smo kontinuirano u nekom izvanrednom stanju koje je izazvano HDZ-ovim ponašanjem. Slušajte Zekanovića kad govori, ha, 180 afera je bilo i nikom ništa. Pa neka njega nije sram, ni njegove pokrovitelje iz HDZ-a što je tih 180 afera bilo. Ili neku drugu brojku koju je već rekao. Ali poruka je jasna. Nas za te afere boli briga, radit ćemo ih i dalje jer reakcije nema. E pa u subotu će reakcije biti. Dobro, što građanin može promijeniti ako dođe u subotu na prosvjed? Mislim građanin, da će vlada odustati od subotu? Građanin može pokazati poruku dosta je. Vrlo jasno, dosta je. Može promijeniti građani, izbor vladajućih na i ako se građani ne aktiviraju, ako se građani ne aktiviraju, onda vam garantiram da se dogoditi neće ništa. Ako se građani ne aktiviraju. Ali ako se aktiviraju, ovo može biti početak jedne velike promjene, koja je Hrvatskoj prijeko potrebna. Ali bez aktiviranja građana, i upravo zato smo ušli u cijelu ovu priču, bez aktiviranja građana, sigurno je da će se ovaj obrazac, koji se sada događa u državnom odvjetništvu, ali vidjeli smo ga u brojnim drugim institucijama prije toga, da će se ovaj obrazac samo ponavljati i perpetuirati. E pa tome moramo stati na kraj. Znači još samo, pozivate ljude, a izabrali ste malu lokaciju, gdje ćete vi smjestiti sve te ljude? Dakle, ta lokacija je izabrana iz vrlo jasnih razloga. Riba smrdi od glave. A glava je u ovom trenutku u Banskim dvorima, a oni su na Markovom trgu. Suučesnik je sa ove strane Markovog trga u Saboru. Njih 78 koji bespogovorno podižu rukice za ovakve katastrofalne izbore kao što je Turudić. Odavde je problem krenuo i odavde se problem mora početi rješavati.